tim da smo spremni na kompromise kako bi svi pokušali voditi, kako bi dobili što više članica, kako bi se naša Europska unija proširila. Dakle, klub Rozih, odnosno stranka Rozih, isto tako mi se dakle zalažemo za zajedništvo država članica i europske vrijednosti. Mi ćemo je zaštititi tako što bi ograničili broj članica koji bi mogli ući na zalaganje koje su pokazali u prethodnom periodu. Amandman broj 2, tko je za? Tko je protiv? Tko je suzdržan? Amandman broj 2 je prošao i ulazi u završno izvješće. Amandman 7 za? Protiv? Suzdržan? Amandman 7 nema većinu i ne prolazi. Te vas pozivam da sada pristupimo finalnom glasovanju u završnom izvješću sa izglasanjem amandmana. Ljubazno molim svi koji su za izvješće da dignu ruku. Tko je protiv izvješća? Imamo suzdržanih. Hvala lijepo, potvrđujem da je izvješće Europskog parlamenta sa preporukama Vijeću i Komisiji o novoj EU strategiji za proširenje izglasano većinom glasova. Čestitke izvjestiteljici, čestitke izvjestiteljima.